Dakle, po nekim pričama i ja sam trebala ići u tu školu, dakle prije 40 i nešto godina, prije 45 godina kada sam ja doslovce krenula u prvi razred. 25. veljače 2019. godine Hrvatski Leskovac dobio je svoju školu. Crveno-žutu ljepoticu sagrađenu u srcu ovoga zagrebačkog naselja. Leskovački učenici godinama su putovali u Brezovicu ili Lučko, sve do 1986. godine kada je u prostorijama dječjeg vrtića Hrvatski Leskovac otvorena najmlađa područna škola Centralne osnovne škole Brezovica, a njezinim otvaranjem mališanima od 1. do 4. razreda omogućeno je školovanje u mjestu u kojem žive, te više nisu morali putovati. S obzirom na to da je prostor s godinama postojao premalen za sve predškolce i školarce, ozbiljno se tada počelo razmišljati o izgradnji škole u Hrvatskom Leskovcu. A svjedok tome je i naša učiteljica Dragica Šajinović, mještanka Hrvatskog Leskovca. Sredstva su bila prenamjenjivana, bilo je problema sa zemljištem, sa sredstvima i sa mnogo čim drugim, ali ozbiljnije se je počelo raditi u 5 navrata, recimo. U 5 navrata je počeo se raditi projekat škole. 2016. godine ishođena je građevinska dozvola za školu, a 2017. godine započela je gradnja. Osnovna škola Hrvatski Leskovac svečano je otvorena 27. veljače 2019. godine. Škola se prostire na 12.000 m2, ima 14 učionica, kabinete za učitelje, knjižnicu, blagovaonicu te sportsku dvoranu. U dvorištu škole su nogometno, rukometno i košarkaško igralište. Njezinim otvorenjem učenici viših razreda iz Hrvatskog Leskovca prestali su biti putnici. I učenici i zaposlenici brzo su se udomaćili u novom i modernom prostoru, a 2. svibnja u našoj školskoj dvorani održana je prva školska priredba s temom Pozdrav proljeću iz školi. Razgovarali smo s nekima od zaposlenika te ćemo ih predstaviti jer školu ne čini samo zgrada, nego i ljudi koji svojim radom grade zajedništvo. Ja sam Dubravka Ljubičić, učiteljica sam razredne nastave. Moje ime je Violeta Vragutuk, ja sam profesor pedagogije i po zvanju sam savjetnik. Ja sam učiteljica Mirna Oreški, profesorica sam engleskog i njemačkog jezika, a ovdje u Hrvatskom Leskovcu predajem njemački jezik. Evo, ja sam Dragica Šajinović, diplomirana učiteljica razredne nastave. Bog svima, ja sam Nikolina Vinčić, radim u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac i voditelj sam računovodstva. Ja sam Borna Udatni, školski knjižničar. Dobar dan, ja sam Sandra Kovačević, učiteljica povijesti. Ja sam Nancy Šepac, spremačica u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Bog, zovem se Monika Perić, vjeroučiteljica sam u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Ja sam Dženeta Hođić-Pečirović, učiteljica matematike u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Zovem se Branka Pauković, učiteljica sam razredne nastave preko 20 godina u osnovnoj školi Brezovica, sada osnovna škola Hrvatski Leskovac. Dobar dan, ja sam Ivona Palić, učiteljica tehničke kulture u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Dakle, ja sam profesorica glazbene kulture, Renata Iljuš Hrajna. Ja sam Vanja Horvat, učiteljica sam u 3. razredu u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Ja sam Maja Bobić, učiteljica engleskog jezika u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac.
Moje ime je Marina Uvalić-Sertić i učiteljica sam hrvatskog jezika u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Opišite nam svoj radni dan u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Moj radni dan počinje između 7 i 15 i pola 8 kad dolazim u školu. Prvih pol sata se pripremim za taj dan za nastavu. Zatim imam nastavu do 12 ili 1 ili 2 sata kako kad. A poslijepodnevne obveze odnose se na razredničke poslove, ispunjavanje papirologije, ispravljanje testova itd. Pa ovisno da li radimo prijepodne ili radimo poslijepodne. Ako radimo prijepodne krećemo od dvorane sa jutarnjom fiskulturom dok ju ne počistimo, a kad smo poslijepodne odred za čistoću ulazi u vaše razrede. Znači, moj radni dan započinje oko pola 8 ujutro, dolazim u školu, odrađujem dežurstvo, pozdravljam učenike i onda započinje nastava. Znači, obrađujemo gradivo, ispitivanje, uskoro i zaključivanje ocjena i to je to. Pa kod mene u knjižnici je već od ranog jutra gužva. Čim se otvore vrata, učenici odmah navale unutra, listaju časopise, knjige, dovršavaju zadaću, prezentacije, druže se i tako dalje. Moje radno vrijeme je od 7 do 3, kada dođem na posao prvo pročitam mailove, zatim printam izvode od banke, bavim se knjiženjima, vodim prehranu učenika, printam uplatnice i tako. Volite li svoj posao? Volim svoj posao. Jako volim svoj posao. Da, naravno. Naučila sam ga voljeti svaki dan sve više i više, odnosno učim ga voljeti svaki dan sve više i više. Posao učitelja jako volim, a posao ravnateljice na to pitanje još ne mogu odgovoriti jer je prekratko vrijeme da bih mogla razviti nekakav osjećaj prema tom poslu. Da, volim ga i to prvenstveno zbog vas, mojih bivših učenika ovdje i ostalih učenika koji vidim da izrastaju u sretne, drage, lijepe, pametne, poduzetne i to je ono što najviše volim u ovom poslu. Susreli smo našeg domara tijekom jutarnje košnje i odlučili porazgovarati i s njim. Ja sam Marija Bator, domar u osnovnoj školi Hrvatski Leskovac. Pa kao prvo, pri ulasku u sami objekt dolazim do tipkovnice koja se nalazi ovdje i tu poništavam šifru koju su večer prije spremačice postavili na ovom ovdje displeju. Pa volim, evo tu sam već 40 godina živim u ovom mjestu i blizina posla i rad koji mi tu bude, s kojim se budem susretao, mislim da ću to moći na zadovoljstvo svih nas obavljati i naravno mislim da ću voljeti taj svoj posao budući. Sada ćemo ići tu preko u moju prostoriju gdje ja svako jutro dolazim prilikom ulazaka u sami objekt. Evo ovdje još malo. Evo možete za mnom ovdje moja prostorija, ulaz dozvoljen isključivo domaru. Evo, to je moja prostorija ovdje gdje se dolazim skinut kao takav u svoju radnu robu. Nakon preslačenja prvo što radim odlazim ovdje, a to je kotlovnica osnovne škole. Evo. Spremnik za toplu vodu. Ovdje su pumpe kao takve koje teraju toplu vodu u objekti u dvoranu. Ovo su naše peći plinske. A ovo tu nazivamo mozgom kotlovnice gdje se podešavaju grijanje, topla voda i sve ostale stvari vezane uz grijanje u školi.
I naši su učitelji i ostali zaposlenici nekad bili učenici, pa su se za ovu priliku prisjetili svojih školskih dana, najdražih predmeta i učitelja. Ja sam išla u osnovnu školu Luka u Sesvetama. To je škola koja se otvorila 75. godine, a ja sam u nju krenula kad je bila 2 godine stara. Dakle, bila je nova škola, kao i ova vaša, ali puno veća. Najdraža profesorica, učiteljica, bila mi je učiteljica hrvatskog jezika. Jednako tako mi je hrvatski jezik bio najdraži predmet. A mogu reći da je ta moja najdraža učiteljica postala ravnateljica te osnovne škole Luka i ravnateljica je još uvijek. U onu u kojoj ste i vi išli do sada. Znači, ja sam išla u osnovnu školu Brezovica, a prije toga u područnu školu Demerje. Dakle, ja sam u onom kombiniranom odjeljenju počela od 1. do 4. i moja učiteljica Nevenka Hinić-Puškarić ostala mi je u lijepom sjećanju, možda i zbog nje dijelom sam i odabrala ovaj poziv, a kasnije od 5. do 8. razreda imala sam sjajnog jednog profesora geografije koji nije onaj vaš koji je također sjajan bio, ali on se zvao Jerko Lončar, sada je nažalost pokojni, ali ja ga u jako lijepim uspomenama nosim, pa zbog toga evo i on na taj način živi. Išla sam u osnovnu školu Đuro Pilar u Slavonskom Brodu. Tad sam obožavala geografiju i kemiju i ti učitelji su mi bili najdraži. Učenici 8. A razreda prva su generacija osmaša osnovne škole. Pričali su nam o svom oproštaju od osnovne škole Hrvatski Leskovac. Smo organizirali, ićemo malo na našu prošlu školu u Brezovicu. Tamo smo proveli jako puno vremena, tamo smo bili 3 godine dok smo iščekivali ovu školu. Malo ćemo tamo biti, parti će biti. Idemo onda u dom Hrvatskog Leskovca, tu će isto biti parti. Predstavili smo vam prvih nekoliko mjeseci osnovne škole Hrvatski Leskovac. Budućnost donosi nove generacije učenika i vjerujemo nova uzbuđenja. Daj iz početka, evo mi se. Čekaj, evo mi kako se osjećate kao? A ja sam Hođićen. Kad krenu baljezgat. Čeka me hrana. Nisam zapamtila, Evo, bomba. To kad su me za svadbu snimali, znači sve muški došli, ja kažem, gdje je ženska osoba da mi malo tu vjenčanicu, oni to ništa vidi. Tak da. Krasno, moramo iz početka, jel?